stručnosti, jer kako bi drugačije, pokušali su oni kadrove zaposliti prije svog odlaska. Ne. To niste svoj kadrove zaposliti. Pa tako se interpretiralo. Pa opet, kriva interpretacija. Ne. Mi smo nakon što smo donijeli zakon, donijeli određene uredbe, uredbu o zvanjima, s kojom čak i ja nisam bio zadovoljan, da sam ostao ministar još mjesec dana, mijenjao bi tu uredbu. Inače sve ostalo je bilo u redu, dakle zakon odličan. Mi smo raspisali natječaj, zašto? Jer smo imali rokove 60 dana u kojem smo morali taj natječaj raspisati. A istjecao nam je upravo 20 dana prije izbora. Raspisali smo natječaj doista na pravi način, da omogućimo svim pravim profesionalcima da apliciraju na određena mjesta. Evo samo jedan primjer. Za mjesto ravnatelja policije po našem računu, izračunu, moglo je aplicirati oko 200 ljudi iz MUP-a. Od 20.000 ljudi 200 je moglo aplicirati. I gospoda kad su došli poslije nas na ta mjesta nisu bili zadovoljni s time. A inače, naša uredba o zvanjima je dakle usklađena sa normama u EU. Što govori? Da ne možete napredovati u policijskoj hijerarhiji ako niste unutar nje stjecali iskustvo i znanja. Ako želite biti zapovjednik, odnosno načelnik policijske postaje, morate imati 5 ili 7 godina radnog staža. Ako želite biti načelnik policijske uprave, morate imati 10 ili 12 godina radnog staža. Ako želite biti ravnatelj policije, morate imati 15 ili 20 godina radnog staža uz određeni stupanj edukacije, školovanje itd. Ono što su oni sad načinili, načinili su dakle da taj naš natječaj koji ima unutarnji karakter, da otvore natječaj da za ta mjesta može aplicirati netko iz civilstva. Zamislite da na mjesto u glavnom stožeru Hrvatske vojske načelnika recimo može aplicirati, može se natjecati netko iz civilstva. Za to nije apsurd. Na kraju emisije dva kratka pitanja, ako bi odgovori možda mogli biti dugi. Zašto niste otišli na Bleiburg? Sada, ove godine. Ja na Bleiburg idem skoro svake godine kad stignem, jer izuzetno štujem to mjesto, smatram ga svetim mjestom i prvom postajom svih križnih puteva koji se dogodile u tom posljeratnom pogromu nad Hrvatima i ne samo Hrvatima. Ove godine sam dobio poziv, dakle, od Blajburškog voda da držim govor u njihovo ime, što mi je bila doista čast. Međutim, evo, želim izbiti i 1% mogućnosti da me se optuži da sam sad na Blajburgu u subotu, tjedan dana prije stranačkih izbora i stranačkog sabora. Ja idem sljedeće godine na Blajburgu opet, nadam se kao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice. I na kraju, zadnje pitanje. Zašto bi netko na saboru glasovao za Tomislava Karamarka, a ne za druge? Koje su vaše komparativne prednosti? Ja imam čist, rekao bih, politički izračaj. Ja sam jasan. Ja imam jasan politički fundament. Evo, nešto smo o tome čak i pričali danas. Ja imam 20 godina rada za ovu državu. Ja imam sukobe sa vladajućom nomenklaturom zbog svojih principa samo zato jer želim da moja država bude najbolja u Europi, ako je to ikako moguće, i bit će jednog dana. Iz jednostavnog razloga i možda vrlo važnog, isto tako važnog, što ću sigurno promijeniti odnose u stranci, što ću stranku načiniti demokratskom strankom i što ću dopustiti dvostranu komunikaciju. Dosta je univerzalne pameti iz Zagreba koja se prelijeva čitom Hrvatskom, dosta je kraljevskih dočeka ljudi iz Zagreba dole na terenu i dosta je toga da se ignorira vrijedni rad vrijednih ljudi koji su članovi Hrvatske demokratske zajednice. A mora li se Hrvatska, ukoliko postanete predsjednik vlade ili jednog dana predsjednik države, bojati onog tipa vladavine koji je karakterizirao HDZ-ovu vladavinu 90-ih? Dakle, vas su čak usporedili sa primjerice Pašalićem, bez obzira koliko su opravdano napadali Pašalića ili ne, ali rekavši, evo, vraća se Hrvatska dosluha s tajnim službama, sa sivim zonama i nakon i tako dalje. Trebali se vas kapacitirati time što ste poput Sarkozija, kako se to nekritički poistovjećuje, imali ovaj taj period boravka, dakle, u službama, pa sad kao predsjednik stranke ili jednog dana možda predsjednik vlade biste mogli Hrvatsku vratiti u 90.
Ne, nikako, to su doista apsurdne tvrdnje, teze, insinuacije. Uostalom, ja sam služio svojoj zemlji, dakle, i dok sam radio u policiji, i dok sam radio u vladi, dok sam radio u službama, pa nisam radio u službama Zanzibara, nego u hrvatskoj službi. Ja sam, dakle, pripadam desnom centru, demokrata sam, Hrvat, hrvatski domoljub, ali i izraženi europejac. Dakle, prema tome zalagao sam se u ovim pregovorima, trudio da što prije završe, da što prije uđemo u Europsku uniju, da prihvatimo standarde Europske unije i da napokon postanemo dio svijeta kome definitivno pripadamo. Marko, hvala lijepo. Evo, hvala na nastupu, hvala što ste našli vremena za nas. Želim kao i svim vašim kolegama sve najbolje, pa naravno na članstvu je da pobjedi i nadam se da neće ostati nekakav gorak okus i ružan utisak, da neće biti ponovnog prebrajanja glasova, manipulacija, svega ono što prati izborni folklor pojedinih sabora HDZ-a. Želim vam da i kao stranci da to prođe zaista u skladu s onom naše ime, naš program, pa da se sjetite da u tom imenu ide nešto, znači da zaista budete demokratska stranka. Tako, tako. Hvala lijepo. Dragi gledatelji, hvala lijepo što ste bili sa nama. Gledajte nas naravno i dalje. Hvala svima koji nas gledaju u Slavoniji, posredstvom dakle naših kolega u Osijeku, Puli, Rijeci koja nas remitira. Hvala i Capital Networku, Draganu Čuči. Pozdravljam naravno sve gledatelje Jabuke TV i gledajte nas i dalje. A ja mislim da kod mog kolege Velimira Vujanica već sutra možete gledati i ine kolege gospodina Tomislava Karamarka, suradnike kandidata i sve one koje će eto još do kraja tjedna boraviti u našem studiju, pa onda ćemo vidjeti koncem tjedna tko će konačno postati predsjednik HDZ-a. Doviđenja i laku noć.